Srdačan pozdrav u mjesečnom pregledu vijesti iz tehničke škole. Za početak ćemo vam postaviti jedno pitanje. Što je 100 maturanata tehničke škole radilo u Zagrebu? Ako ste pomislili da su snimali prednastavak poznatog akcijskog filma 300, varate se. Detalje zna kolegica Petra Rakitić. Učenici svih završnih razreda tehničke škole u Zagrebu su boravili na izvanučioničkoj nastavi. Posjet glavnom gradu Republike Hrvatske započeo je šetnjom kroz strogi centar, pa su učenici mogli malo turistički razgledati Zrinjevac, Trg bana Josipa Jelačića i druge lokacije u povijesnoj jezgri Zagreba. Prvo su posjetili zgradu Hrvatskog sabora. Svoje dojmove s nama je podijelio učenik Noa Milić. Jako jedno divno, lijepo iskustvo, bitno za našu političku razvijenost nas mladih. Unutra smo imali priliku vidjeti sve prizore koje imamo na televizoru, uživo. Jako jedno lijepo iskustvo i preporučam svima. Za učenike je organizirano stručno vođenje kroz Hrvatski sabor, te su mogli obnoviti svoja znanja o toj najvažnijoj instituciji vlasti u našoj zemlji. Iz prve ruke su mogli doživjeti prostore u kojima se donose najvažnije odluke. Posjet je završio zajedničkim fotografiranjem na čuvenom stubištu, gdje nastoje fotografije premijera i vlade nakon što im sabor izglasa povjerenje. Činjenica da je stajao na istom mjestu gdje stoji i premijer najviše se dojmila našeg maturanta Petra Galzinu. Znači, imali smo priliku vidjeti ono što inače vidimo samo na televizoru. Imali smo priliku vidjeti sabor iznutra i ja mislim da je to bilo jedno odlično iskustvo koje ću pamtiti dosta dugo. Pogotovo zato što sam imao priliku biti na poziciji premijera. Tako da sam tu dobio tu sliku i ovečio sam tu jednu uspomenu i normalno preporučao bi svima i nadam se da ću opet imati takvu priliku. Drugi dio izvanučioničke nastave bio je posvećen posjetu Tehničkom muzeju. Kako se on je proveo, ispričao nam je Martin Lorenz. Pa najviše mi se svidjeli definitivno pokusi u tom tesanom, ajmo reći, dijelu muzeja. Evo, osobno sam se udjelao u jednom, zatvorio nas je čovjek u neki kales koji je bio dobro izoliran očito i pustio je, mislim da je rekao, pola miliona volti da kruži oko nas, znači dirali smo kalez, stvarno se nije osjetila nikakva struja, nikakav učinak električne energije, tako da bi to definitivno najviše zainteresiralo i na drugom mjestu bi možda bio i rudnik koji smo također ušli. Nakon što su cijeli dan proveli u Zagrebu, učenici su se svojim domovima vratili prepuni dojmova i doživljaja. Jedan od najboljih pokazatelja da neka škola dobro radi svoj posao je kada njezini bivši učenici postanu uspješni poslovni ljudi i onda se jave i ponude suradnju. Upravo takvu priču o jednom bivšem učeniku tehničke škole donosi kolegica Lara Jović. Marko Bašić danas je uspješni mladi poduzetnik. Jedan je od suvlasnika tvrtke Archegon Technologies. Ono što ovu tvrtku izdvaja od ostalih na tržištu je inovativno rješenje za izradu troškovnika na jedan drugačiji način. Do sada se radilo sve u Excelu. Mi nudimo jedno informatički novo rješenje gdje se sve radi online sa novim tehnologijama, gdje se na jednom mjestu suradnici mogu okupiti i napraviti kvalitetan troškovnik bez mailova, bez poziva, bez nekakvih dodatnih interakcija koji smetaju više za posao nego kreiraju nova kreativna rješenja. Ovaj mladi poduzetnik je rad svoje tvrtke i inovativnu platformu predstavio učenicima završnih razreda. Osim što je uvijek lijepo ugostiti bivše učenike, tvrtka Archegon Technologies će tehničkoj školi besplatno ustupiti licencu za svoj proizvod što će obogatiti nastavu iz stručnih predmeta u smjeru arhitektonskih tehničara. U prepunom amfiteatru bili su i učenici Mateo i Ivana koji su s nama podijelili svoje dojmove. Vjerujem da ti bivši učenici koji se vrate nazad u škole, to mogu biti odlična inspiracija, na primjer za učenike koji trenutno pohađaju, koji gledaju njihove te prezentacije, kao što je danas bilo, i da se sami sebe možda čak i vide u toj situaciji za, na primjer, nekih 5 godina. Da je to izvrsna prilika da bi nešto novo naučili, pogotovo ako su ti ljudi koji dođu, ako su već bili u našoj školi, odnosno ako su bivši učenici. Vrijeme je za jedan meta trenutak u našim vijestima. Kad kažemo riječ meta, ne mislimo na internacionalnu kompaniju, vlasnicu nekoliko poznatih društvenih mreža, nego na nešto samo referentno. Kao na primjer da gledate film posvećen snimanju filmova u kojem glumci kritiziraju glumu. Naši učenici koji pohađaju izvannastavnu aktivnost mediji, dakle dio iste ove ekipe koja proizvodi i ove video vijesti, na županijskoj smotri Lidrano predstavili su svoju radijsku emisiju. Uredak čiji su autori Ankica Tomić, Mislav Naglić, David Orkić, Fran Radman i Fabian Rečić predloženi za državnu razinu smotre.
Županijsko izlet rana održao se u osnovnoj školi Anton Mihanović. Tamo su drugačije škole prezentirali radijske emisije. Naša radijska emisija sastojala se od vijesti i intervju sa učenikom mjeseca. Učenik mjeseca je bio Filip Orkić, koji se istaknuo po trčanju. Ide na državno prvenstvo u Keniji sada. Bilo mi je vrlo zanimljivo čuti sve te različite emisije i mislim da smo mi odradili vrlo dobar rad i nadam se da ćemo i mi i svi drugi otići dalje na državno natjecanje. Novinari bi uvijek trebali biti objektivni, ali mi u ovom slučaju ne možemo to biti. Našem timu, ali i svima ostalima, želimo da ih pozovu na državnu razinu smotre. I za kraj donosimo još jednu vijest iz sporta. Tehnička škola je bila domaćin županijskog natjecanja iz futsala za mladiće. Osim naše, sudjelovali su i srednja škola Matija Antuna Reljkovića iz Slavonskog Broda, elektrotehnička i ekonomska škola iz Nove Gradiške. Naši dečki su prvu utakmicu tjesno izgubili rezultatom od 2-1 od ekipe srednje škole Matija Antuna Reljkovića, koja je u drugoj utakmici pobijedila i ekipu iz Nove Gradiške i na taj se način plasirala na državno prvenstvo. Naši su dečki u utakmici za drugo mjesto bili uspješniji i pobjedom 2-1 protiv elektrotehničke i ekonomske škole osigurali drugo mjesto. Čestitke našim dečkima! Toliko u ovom izdanju vijesti. Do ponovnog gledanja. Srdačan pozdrav!